Znači, ja nisam rekao da je vlada odgovorna za odron. Ja sam rekao da želim razgovarati sa vladom da nađemo konačno rješenje za zatvaranje Jakuševca, a to su ove tri teme bez kojih mi ne možemo kao grad Zagreb ići dalje. Dok se ne riješi pitanje financiranja, dok se ne riješi pitanje lokacije i dok se ne riješi pitanje Zagrebačke županije. I to je nešto o čemu ja sa resornim ministrom razgovaram već pola godine i nemam povratnu informaciju. Bile su druge teme, brojni prioriteti, ja to razumijem, ali ovo je sad krajnje vrijeme da se to riješi. I to je nešto što doista već zadnjih nekoliko tjedana komuniciramo i direktno sa vladom, da tražimo taj sastanak da se te tri teme razriješe. Jedino tako možemo ići naprijed.